Poštovani predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, poštovane ministrice, ravnatelju, domaćine, načelniče općine Rugvica, poštovani državni tajnici, svi prisutni, evo srdačan pozdrav u ime Zagrebačke županije. Ja sam ko župan županije Zagrebačke izuzetno zadovoljan, sretan kad je došla ovakva investicija u naš prostor, prije svega zbog onoga što do sad nismo imali, a u kraćem budućem periodu ćemo imati, a to su zmijski otrovi koji su izuzetno bili bitni i falili u ovom trenutku zadnjih, čuli smo, 10 godina. Prije svega, ova investicija je izuzetno visoka i značajna ukupnosti kad bude sve skupa izgrađeno, bit će uloženo negdje oko 130 milijuna eura, što je vrlo značajna investicija.